Divno čuda događaju. A mi ćemo vam ispričati priču o onim sportskim. Jeste li znali da su iz samo jedne ulice potekla petorica vrhunskih sportaša? Marin Čilić, Ivan Dodig, Marin Šego, Andrija Stipanović, Vladimir Vasilj, zapravo su susjedi, vrata do vrata. Reporter Vlado Boban povešće vas u tu čudesnu ulicu Krstine i otkriti tajnu međugorskog sportskog talenta. Prva kuća je od Ivana Dodiga, tu, pa je tu naša kuća, pa je tu od Marina Čilića kuća i tu je od Marina Šege kuća. A tu je od Vlade Vasilja, samo što je ovo stara kata pa još nije bio napravio. Gospa ovdje, kao pravi trener, trenira nas, vježba nas, želi da postanemo pravi sportaši, majstori. Svi su gotovo kuća do kuće, pa smo krenuli redom. Marinovo smo gore prošli, a prije njega Šego gore. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, dobro nam došli. Mi smo obitelj Šego. Kad tu dođe, zovu ga ribari, lovci, šumari, sa svima se druži. A taj gospodin je Marin Šego, vratar rukometne reprezentacije i Croatia osiguranja Zagreb. Kao dijete je stopirao do 15 km udaljenog Ljubuškog na treninge. Bio je nejak, nije mogao voziti, ja nisam mogao toliko vremena ni posvetiti. I on se snalazio sam, do Ljubuškoga i nazad. Ali nijedan trening nikad nije propustio. A kad je dospio na vrata reprezentacije... Samo branjanje... Gola hrvatske reprezentacije, to je ono nešto za nas, Hrvate iz Hercegovine, dalje čovjek ne može. Kako Marin objašnjava međugorski talent? Vjerovatno kola neki čudesan zrak. Čilić Dodig i košarkaš Andrija Stipanović njegovi su susjedi i prijatelji iz djetinjstva. Kad su božićni dani, tad se sastanemo nekad recimo u crkvi, podajemo na piće, razmijenimo malo iskustva gdje je ko bio, što je ko radio. A san je ostvarila i obitelj Stipanović. Tata i mama su napravili petero djece. Jedno je izraslo do 208 cm. Njegovo ime je Andrija, bivši kapetan Splita, danas ponajbolji košarkaš belgijskog Liježa. Kad je Andrija ono pokazao volju za košarkom, onda smo mi, evo Stipe, otišao tamo i donio taj koš. A uvijek sam grintala, ono, a šta će tu koš, ne mogu ništa posad. Najmlađi brat se brine za nasljedstvo, sestra za statistiku i arhivu. Ima tu neki super članaka, možda ovaj Rodman iz Međugorje, jer je njemu Rodman bio na početku baš ono super. Jel bi zato... se crkva srušila da Rodman dođe u Međugorje? Bilo je i smješnije od Rodmana u Međugorju. U Međugorje ne dolaze samo ovaj dobri ljudi, nego dođu i malo jel, kojima treba pomoć. Kako to bio? Vladimir Vasilj, bivši je vratar Croatije i Zagreba, dva je puta nastupio za Vatrene. Danas je sportski direktor Brotnja i suosnivač Biljarskog saveza. Ostao je u sportu, doduše nešto s malo manjim lopticama biljarskim. Ali i Vlado se pobrinuo za nasljednike, troje djece, dva sina, oba vratari. Iz početka sam ono slijedio oca i onda me išlo, pa sam tako ostao u tome. A sada... Ja sam Dominik Dodik i pogledajte moj strašni forehand. Dodizi pak nikom ne priznaju da su bolji. Spadaš na migaće. Ko je bolji, Federer ili Ivan? To vam ne znam sad reći jer zavisi. On... Federer loši od Ivan. Ne govorim ja to da je on loši. Možda ima neki crta u kojim sam možda bolji, možda se malo više borim. Stric Žarko je krajem 80-ih osnovao prvi rukometni klub. Kad sam baš najviše zarađivao vani, odlučio sam se da nešto uradim za domovinu. Jer dobro sam živio, dobro sam zarađivao, sport mi je pružio puno u životu i htio sam se odužiti malo i našoj djeci, ne samo djeci po Evropi. Brat Željko već 10 godina trenira mlade nade. Dole ispod lopte, Dominik. Idemo Latina, pripremit se za udarac. Ivan i stric prošli su težak put. Od spavanja po bazenima, parkovima, aerodromima. Bilo je situacija i gdje sam putovao autobusima po 15 sati u državama gdje nemaju uopće autobuskih stanica. Najplanetarnijeg Međugorca ne treba puno predstavljati. S
Sigurno da ima jako puno talenata, kao što i sami znate iz Hercegovine. Mi smo evo napravili taj veliki iskorak. Kad izađem s njim koji put vani, pa osjetim kako ga ljudi cijene, kako ga poštuju, kako ga gledaju, kako se odnose prema njemu, kako razgovaraju s njim. I Čilići su se pobrinuli za bogatu lozu. Mile je to krenuo nekako mojim stopama, odlučio se za tenis, nadam se da će i on jednoga dana doći na tur. Kod fra Marinka Šakote dolaze često na ispovjedi. Znači to su vrlo skromni momci, koji pokazuju svoje kvalitete tamo gdje trebaju pokazivati, a to je na igralištu. A ovdje su jednostavni. A koliko se voli svoje pulene, najbolje znaju u famoznoj Pitomoj Drači. Tamo su se mečevi nekada pratili i preko teleteksta. Marin i Ivan kad su kretali, onda je bilo tri prenose na televiziji, pa smo gledali na teletekst i navijali. A uzmite bilo koje mjesto u svijetu, kao Međugorje, 4,5 tisuće stanovnika ima, a da ima dva tenisača među 60 u svijetu, to nemaju ni gradovi, možda milijunski. Čovjek koji je mlade sportaše pratio od malih nogu. Međugorski Miljenko Smoje, može li tako? Pa može ako, tako vi mislite. Novinar Marijan Sivrić sve arhivira i planira knjigu o talentu sportske uličice. Da je samo izvući sve što sam o njima pisao, ja mislim da bi bila lijepa knjiga o ovim sportašima ovdje sa Krstine. Kad neka djeca dole vide, možda moji susjedi, vide Čilića, vide Dodiga, vide mene na televiziji, da smo svi dosta dobro uspjeli, da smo u vrhunskom sportu, da igramo za najbolje reprezentacije, sigurno da će reći, pa idem ja trenirat, možda nešto bude i od mene. Ne možda, nego sigurno, naravno, ako su sa Krstina.